Činjenica da je druga igračica svijeta Ana Ivanović propustila subotnji nastup u Fed Cup dvoboju Hrvatske i Srbije nije, kako se očekivalo, pomogla našoj reprezentaciji da dođe do prvog boda. Nakon odustajanja Ivanović, Jelena Kostanić-Tošić imala je za protivnicu Srpkinju sličnog imena, ali tek 268. tenisačicu svijeta, Anu Jovanović. Izgubila je u dva seta, a to je bio meč kojeg ćemo što prije svi pokušati zaboraviti. Ja će iskreno, ne znam što se događa. Mnogi su pomislili kako je opterećenje obvezne pobjede bilo kobno za Jelenu. Ideš na meč igrat s drugom na svijetu, koje možeš brojiti, možeš nemala dobiti ili mislim nije bitno, ideš na cijelu sebe, nemaš pritisk apsolutno nikakvu. Onda dođe cura koju realno moraš dobiti. A realno odigraš kako se. Nakon logičnog poraza Nike Ožegović u drugom meču dana protiv pete na svijetu Jelene Janković, dvojbi više nema. Hrvatska će igrati u euroafričkoj zoni iz koje je iznimno teško izboriti ponovno svjetsku skupinu. Je li ovo kraj Jelene Kostanić-Tošić i jedne cijele generacije u Fed Cupu? Gledajte, Jelena je ovom Fed Cupu dala jako razgovarat ćemo. Jelena nas dugo godina drži u svjetskoj skupini svojom borbenošću i svojim srcem, tako da vjerujem da ćemo ispast. Doduše nismo još treći poen izgubili, ali vjerujem da će se ta šansa mladima, jer s obzirom na sistem natjecanja prošle kvalifikacijske skupine u Europi je jako teško i na Poljskoj i na toj skupini i Rumunjskoj, mislim, reprezentaciji koje su i porangljivosti po kvaliteti razgledanja sa daleko ispred nas. Ana Jovanović bila je presretna nakon susreta. Tenisačica tog ranga ipak ne igra ovakve mečeve svakog dana. Ovaj meč bio jako bitan i prvo jako psihički možda naporan i težak, tako da mi je vrlo draga pobjeda, ali sam dobijala bolje rangiran igrač u tenisanju. Ali mogu da kažem da mi je jedna od najdražih pobjeda sigurno za reprezentaciju. Koji je bio njezin recept za Jelenu? Nisam ja znala pre. Nikad pravi se nisam igrala, ali su me moji članovi tima pripremili da je ona levoruka i da trebam da držim na petoj strani, jer je slajsa dosta brza pogoda, tako da je teško da se slajsa ne drži. To je bila neka moja taktika, koja je bila uspješna na kraju. Sporazum smo se pomirili, no ono što je još uvijek želja hrvatskih ljubitelja tenisa je vidjeti danas bolesnu Anu Ivanović na terenu. Hoće li nam se to ostvariti? Igra danas zadnji put, tako da ne znam sad rano kako se osjeća, ali moje mišljenje danas se već osjećalo puno bolje nego jučer, međutim imala problema, kažem, još uvijek se nije doma jako osjećala da bi kako smo učili da bolje danas da odmorimo, već su šanse mogu da zaigra sutra. Nadam se da je ono bolje.